Čovjek iz Engleske i njegovi prijatelji su mislili da su pronašli štence, no ubrzo su shvatili da su u pitanju mladunci druge životinje. Pronalazak napuštenih životinja nije ništa neobičajno. Većina ljudi treba što raditi u takvim situacijama, ili ih dovesti do obližnjeg azila za životinje ili ih odvesti kući i preuzeti brigu o njima. Ali šta se događa ako se ispostavi da su štenci, a upravo ste otkrili da su nešto potpuno drugačije? Hoćete li napraviti iste korake? Craig McGrechick, čovjek iz Engleske, je imao upravo ovu situaciju. Kada je sa svojim kolegama nedavno čistio vrt, našao je ispod starog madraca 5 malih životinja. Odlučili su da su oni jedini koji mogu pomoći napuštenim bebama. Odmah su pomislili da su štenci, ali nakon nekog vremena se ispostavilo da su u pitanju lisice. Objavu je popratio fotografijama malih bića koja su stigla u Nacionalno društvo za zaštitu lisica. Odmah su prepoznali da nije pronašao štence, već su naišli na 5 mladunaca lisice. Paul je shvatio da mora spojiti bebe s njihovom majkom i imao je plan da ih vrati. Maduncima nisam dao mlijeko da bi bili gladni, pa bi plakali i zvali mamu, što su ju činili, prisjetio se. Smjestio sam ih na isto mjesto gdje su pronađeni, jer sam znao da će ih mama tražiti, dodao je Paul. Provjeravala bi mjesto gdje ih je zadnji put imala. Vrijedilo je pokušati. Paul je madunce smjestio u kartonsku kutiju uz bocu s toplom vodom, kako bi im bilo ugodno. Zatim ih je vratio komplet na njihovo mjesto u parku i nastavio čekati majku da se pojavi. Svakako, za sat vremena lisica je prišla kutiji. Vjerujem da je jednom, kada je uzela prvog i znala da su ostali na sigurnom boksu, pričekala dok se ne smrači kako bi uzela ostatak, jer se sigurno nije osjećala sigurno premještajući mladunčad na danju svjetlost, rekao je Paul. Majka se nakon nekog vremena vratila da uzme još jedno mladunče, a zatim je nastavila ovaj obrazac dok ih nije uklonila svih 5 iz kutije. Nakon toga, Paul nije imao što drugo učiniti nego se diviti praznoj kutiji. Okupljanje je uspjelo. Srećom ova priča je imala sretan kraj. Nadamo se da će ova porodica lisica pronaći prikladniju jazbinu. Podijelite ovu dirljivu priču spašavanja s prijateljima. Do narednog puta, sve najbolje. Preuzeto sa stranice www.noviživot.net.